Di je zápelo. Nová sramota. Dok se obnoví jediný splitský čvor na autocesty, u rieci ich se izgrade čak tri. U glavnoj úlozi je tak ako ponovno minister prometa Oleg Butković. Punih 5 godina hrvatske autoceste nešto čeprkaju oko čvora Dugopolje, jedinog splitskog pristupa autocesti. Još na famoznoj sjednici Plenkovićeve vlade u Splitu prije više od 6 godina svečano i teatralno je najavljeno da će se čvor rekonstruirati i proširiti. Kako bi drugi najveći grad u državi dobio primjeren prilaz? Završetak cjelokupnog projekta, čija se ukupna vrijednost za sve tri faze, procjenjuje na ukupno 45 milijuna kuna. Predviđen je do kraja 2021. godine. Vijest je koju se i danas može pronaći na web stranicama vlade. Ministar prometa Oleg Butković u međuvremenu je ipak prebacio fokus na rodni riječki kraj, gdje je, kako se efektno izrazio njegov šef Plenković, izgradio ama baš sve što se može izgraditi, kako bi HDZ na tom gostujućem terenu ušićario koji mandat više. S time očito nemaju problema. Danas smo ovdje na službenom otvaranju čvora 13. jednog značajnog projekta na obilaznici Rijeke, projekta koji je počeo prije nekoliko godina. Inicijativa je došla iz same općine i onda smo, naravno, u suradnji sa Hrvatskim autocestama, tada još autocestom Rijeka-Zagreb, krenuli u projektiranje i u realizaciju ovog projekta, čija je vrijednost negdje oko 5,6 milijuna eura. Citiramo ministra Butkovića iz studenoga prošle godine. A evo još značajnijeg dodatka. Mi ćemo nakon ovoga sudjelovati u prisustvu gradonačelnika Rijeke, isto tako na još jednom početku radova na čvoru Orehovica, koji je nešto više u iznosu, oko 7 milijuna eura, istaknuo je potpredsjednik vlade i ministar Butković, te dodao kako će na navedenom čvoru danas biti uvođenje u posao i za 18 mjeseci bi trebao biti gotov dograđeni, prošireni čvor Orehovica. Paralelno s time, Hrvatske autoceste rade na čvoru Kozala. Priprema se dokumentacija, tako ćemo imati u sljedećoj godini realizaciju i čvora Kozala. Pun sebe bio je Butković, o čemu također svjedoči vijest na vladinoj web stranici. Dakle, otkako je postao ministar, Rijeka dobiva čak tri nova ili obnovljena čvora na autocesti, dok Split još uvijek čeka na svoj prvi i jedini. I što je još nevjerojatnije, rekli bismo i posve drsko i bizarno, nitko nema pojma kada će ga dobiti. Dva puta smo o tome pitali HAC, dva puta su nam izbjegli dati konkretan odgovor. Nema onog Butkovićevog za 18 mjeseci ili do godine, kao kada govori o državnim infrastrukturnim projektima u svom rodnom kraju. Čvor Dugopolje na autocesti A1 u međuvremenu je službeno preimenovan u čvor Split. Valjda kako bi se drugom najvećem gradu dalo na važnosti, makar bi bilo logičnije i sasvim sigurno korisnije da je umjesto toga provedeno ono obećanje iz davne 2018. godine i da je do kraja izvedena investicija od jedva 5 milijuna eura s PDV-om. Ona je bila podijeljena u tri faze, od kojih je, ajde barem prva, dovršena. Riječ je o dogradnji silaznog traka iz smjera Zagreba, gdje su se stvarale gužve, na što je potrošeno tadašnjih 6,5 milijuna kuna. U drugoj fazi bilo je planirano dodavanje trake na platou naplatnih kućica i poboljšanje spoja čvora Dugopolje na državnu cestu, što bi prevedeno na hrvatski značilo saniranje one opasne krivine, crvujka kojim se s autoceste preko rotora vozila uključuju na brzu cestu prema Splitu. Kako to obično biva, nešto što je prioritetno i relativno jednostavno odgađa se i ostavlja za kraj. Pa radovi na drugoj fazi nisu ni započeli, niti se zna kada će se to dogoditi. A treća i najskuplja faza predviđa dogradnju izlazne trake za smjer Dubrovnik-Split i izvodi se, zlobnici će reći, dulje nego sva tri riječka čvora na autocesti zajedno. Natječaj za dogradnju čvora Dugopolje, treća faza, objavljen 14. travnja 2021. a ugovor je potpisan 31. kolovoza 2021. godine. A uvođenje u posao je bilo 7. studenoga 2022. godine. Otegotna okolnost bila je dugotrajni postupak ishođenja lokacijske dozvole, ovjere parcelacijskih elaborata te ishođenja građevinskih dozvola, a što je sve dovelo do značajnog kašnjenja uvođenja izvođača u posao, rekli su iz HAC-a za dalmatinski portal. Ono što su nam prešutjeli pronašli smo na stranicama javne nabave. Bilo je predviđeno da radovi traju 18 mjeseci od dana uvođenja izvođača u posao. Dakle, taman ovih dana trebali su biti dovršeni.
Radovi su započeli prosincu 2022. godine i nastavili se tijekom 2023. godine izvan turističke sezone, i to najvećim dijelom na izradi prefabriciranih nosača nadvožnjaka u čvoru, te manjim dijelom za zemljane radove i instalacije. U predmetnom zahvatu nužno je provesti radove proširenja usjeka, te parcijalno izgradnje novog nadvožnjaka i rušenja starog. A sve pod prometom što je s obzirom na lokaciju zahtijevalo kompleksno i specifično prometno rješenje. Konkretno, čvor Dugopolje je jedina poveznica Splita s autocestom i zatvaranje čvora nije bilo rješenje, već parcijalni radovi. U međuvremenu započela je izgradnja drugog ulaza u Split, te se zatvara susjedni čvor Vučevica, čime se smanjuje manevarski prostor za privremene regulacije prometa. Planirani nastavak radova bio je svibanj 2024. godine. Međutim, zbog blagdana i početka turističke sezone nismo mogli značajno smanjiti protočnost prometa prema Splitu i jugu Hrvatske. Prenosimo cijelu seriju opravdanja iz HAC-a i objašnjenje zašto je gradilište vječito pusto. Primijetit ćemo da u ovoj državnoj tvrtki spominju specifično prometno rješenje i napomenuti da je upravo ovdje, navodno zbog nejasne privremene signalizacije, lani poginula jedna ugledna splitska profesorica. Hrvatskim autocestama postavili smo pitanje kada će napokon završiti s poslom na ovoj lokaciji, a kada su nam odgovorili nejasno i neodređeno, inzistirali smo da ipak budu konkretniji. Ovo je izgleda najbolje što mogu. Prvi radovi koji slijede su izrada stupa novog nadvožnjaka u centralnom pojasu autoceste, te potom slaganje izvedenih nosača i izvedba kolničke ploče, odnosno puni dovršetak novog nadvožnjaka na koji će se prebaciti promet. Potom ukloniti stari nadvožnjak i izvesti na njegovo mjesto novi prema projektu. Novi rokovi će se utvrditi nakon nastavka radova i koordinacije s izvođačem, odnosno nakon 15. rujna. Ističemo da su radovi faze druge i treće spojene u jednu, obzirom da se planirano proširenje cestarinskog prolaza, a koji je bio veći dio faze druge, neće izvoditi zbog uvođenja novog sustava naplate cestarine, kažu u HAC-u. Dakle, tek nakon ljeta razmislit će što će i kako će. Pritom poprilično neobično zvuči njihova najava da će drugu fazu radova spojiti s trećom fazom, jer koliko je poznato, nije moguće na ovaj način prekrajati poslove dodijeljene na javnom natječaju. No dobro, možda Oleg Butković intervenira pa se sve prepreke čudesno uklone. Datumi koje ćemo pratiti. 15. rujna ove godine, kada će Hrvatske autoceste navodno barem znati kada završavaju radovi, čiji je kraj po obećanjima trebao biti još daleke 2021. godine, a po potpisanim ugovorima u srpnju.